pokušao uvesti princip solidarnosti i socijalne pravde putem dohodovnog principa. I ja nisam odustao ni od čega. Ja i dalje mislim da je to pravi model i princip u krizno recesijsko vrijeme. To što ga ne mogu provesti, a što da radim, da se ubijem? Ne mogu. I ne želim se ubiti. Međutim, agoniju treba prestati. Tu sagu treba prestati. Od nove godine će ljudi plaćati 300 kuna jaslice i vrtića, bilo je 200 i 400. 3/4 ljudi je u vrtićima, 1/4 u jaslicama, to je povoljnije od 200 i 400, to sam predložio i nadam se da će se to prihvatiti. I moja jedina satisfakcija da će građani plaćati duplo jeftinije vrtić nego u bilo kojem gradu u Republici Hrvatskoj. Ali će mi ostati ožiljak, duboko urezan u srce i dušu, da nose oni koji su opstruirali i destruirali i nisu htjeli prihvatiti taj model 10-ak tisuća najsiromašnijih obitelji. To je činjenica. Proračun će biti prihvaćen, što mislite? Pustimo ljude da kroz odbore kažu svoje. Ja sam ono što je većinu onoga što su gradski zastupnici tražili da se ugradi u proračun, ugradio. U momentu kada je proračun 130 milijuna kuna manji nego prošle godine i u vremenu u kojem živimo. A holding, kako ste uspjeli holding riješiti? Pa 105 milijuna kuna za ZET dodatni i 60 milijuna za holding, 168 milijuna kuna u proračunu koji je 130 milijuna kuna manji nego prošle godine. Znači, dali smo holdingu više 168 milijuna kuna i ZET-u nego prošle godine. Gdje ste smanjili? To smanjili smo tamo gdje smo mogli smanjiti. Štucali smo tamo gdje smo mogli štucati. Rezali smo tamo gdje smo mogli rezati da funkcionira grad. Odgovornost gradonačelnika je najveća da grad normalno funkcionira i da se javna usluga isporuči na vrijeme i što kvalitetnije. Evo.